iskoristit ću priliku i zahvaliti se svim biračima koji su mi dali povjerenje za župana Zagrebačke županije u prvom krugu i vjerujem da će u drugom krugu Zagrebačka županija dobiti novog župana. Stjepan Kožić je nakon 20 godina izgubio u prvom krugu, nije potvrdio svoj mandat i ovim putem bih želio najaviti kraj jedne dugogodišnje vladavine, jer je on kao kandidat HDZ-a zapravo prevario svoje birače. On se sa jumbo plakata građanima Zagrebačke županije na neki način ruga sa svojim sloganom, jer kaže župan kojem vjerujem. Taj isti župan je izašao prije 4 godine na izbore ispred jedne stranke, ispred jedne koalicije, da bi godinu dana nakon toga pretrčao HDZ-u, da bi ga u tim izborima HDZ tvrdio da je kriminalna organizacija i da nikada neće doći na vlast. Taj isti župan, taj isti kandidat za župana, sada se smješka sa plakata i kaže građanima: ja sam župan kojem treba vjerovati. Takvom županu se ne može vjerovati, jer taj isti župan je obećavao u Zagrebačkoj županiji širokopojasni internet u svakoj kući, u svakom selu do 2018. godine. I što se dogodilo? Ništa od toga. Nakon 20 godina vladavine, kroz ruke mu je prošlo preko 20 milijardi kuna. A da još uvijek imamo neefikasne domove zdravlja bez rengena, bez specijalista, liječnika, primarne zdravstvene zaštite, još uvijek je Zagrebačka županija puna rupa i u simboličkom i doslovnom smislu što se tiče cestovne infrastrukture.